Hrvatske vojno-redarstvene snage i na području Slunja ostvaruju planirane zadatke precizno, točno. Slobodna je i Rakovica, prolazimo Grabovcem, Vagancem, Drežni gradom prema hrvatskoj granici s Bosnom i Hercegovinom. Na svakom koraku srpska barbarstva. Sve su katoličke crkve razorene kao i kuće Hrvata. Hrvatska vojska u svojem munjevitom oslobađanju ovog područja nije taknula ni jednu srpsku. Istrani 119. brigade Hrvatske vojske na granici s Bosnom i Hercegovinom već su postavili hrvatsku zastavu. Evo, mi smo upravo imali čast da prvi učvrstimo punktove na hrvatskoj granici i da naša vojska čuva naše granice i da nisu potrebni više nikakvi umprofori i ostali elementi koji su do sada to činili. I na hrvatskim Plitvicama hrvatska zastava. Na maloj svečanosti njezina podizanja nazočni su i generali Hrvatske vojske Miroslav Tuđman i Marijan Marjeković. Do samih jezera ne idemo zbog opasnosti od minskih polja. Istodobno s oslobađanjem mjesta koja smo posjetili, organizira se i civilna vlast. Tako se u Grabovcu našao i karlovački župan. Vidite, sad smo već praktički možemo doći u sjedište općine Rakovica. Iza toga smo u Slunju, prošli smo kroz općinu Plaški, prošli smo kroz općinu Zaborski, u Plaškom smo postavili tablu, vlast je počela funkcionirati. A tigrovi Hrvatske vojske, kao i ostale njezine postrojbe, idu dalje na svoje zadatke koje inače ostvaruju briljantno. Jer za Hrvatsku kao tigar, kažu oni.